Dragi prijatelji, braćo i sestre, dobrodošli na TV Vihun Sverige ili Vizija Švedske na našem jeziku. Drago mi je da smo ponovo zajedno i da možemo provesti ovaj sat vremena u proučavanju Božje riječi, u gledanju na Isusa i uzdizati njegovo sveto ime. Danas ja želim govoriti o jednoj temi koja je stvarno duboko urezana u moje srce i koja me vodi cijelog mog života. Otkad znam za sebe, čuo sam puno puta o toj riječi i govorili su mi mnogi, ali ne možete to shvatiti dok jednog dana ne shvatite sami. Dok ta riječ ne uđe duboko u naše srce i u naše biće. Govorit ću danas o vjeri. Vjera je nešto što je to, što možemo pričati o njoj, možemo razgovarati o njoj, možemo čitati knjige o vjernim stvarima, o ljudima punih vjere. Možemo razgovarati, razmišljati, ali živjeti život vjere je sasvim nešto druga stvar. Život vjere je živjeti sa Isusom i vjerovati da On može učiniti nešto što ja ne mogu nikad učiniti, što ti ne možeš nikad učiniti i onda razmišljati na jedan sasvim drugi način. To je nešto što ću govoriti danas. Hvala vam lijepo što ste zajedno sada sa mnom i ja vas molim, ako vam se sviđa ovaj program i ovi programi koji se zove Sverige Live, a to je da uživo slušate i gledate naše programe na našem jeziku, na hrvatskom, na bosanskom, na srpskom, na makedonskom, na bilo kojem jeziku iz naše bivše Jugoslavije, možete i ako razumijete, dijelite programe sa vašim prijateljima, znancima, rodbinom, jer što više gledateljstvo imamo, veća je mogućnost da će naši direktori i naši vlasnici kazati da i dalje nastavljamo sa ovim programima. Ja želim i dalje pozivati našu braću i sestre koji žive ovdje u Švedskoj da mi se jave i ako znaju naš jezik da dođu u Göteborg i da zajedno snimamo ove emisije. Kao što sam rekao, govorit ću danas o vjeri. Vjera je nešto sasvim apstraktno za mnoge ljude. Slušao sam jednog čovjeka koji kaže ja sam ateist. I onda pričali su, to sam čitao u jednoj knjizi, sjedio je u avionu sa jednim čovjekom i taj ateist kaže ja u ničeg ne vjerujem. Ja ne vjerujem u Boga, ne vjerujem u te vaše gluposti. A ovaj čovjek sluša i kaže mu, pa slušaj, znaš ti da mi letimo bez pilota? Nema uopće pilota ovdje u avionu. A ovaj ateist kaže, pa jesi ti normalan? Pa normalno da ima pilota. Pa kaže ovaj, pa jesi ga vidio? Pa nisam. Pa kako znaš da ima pilota? Pa znam da ima pilota, pa ne može avion letiti bez pilota. Pa jesi ga vidio? Pa nisam ga vidio. Pa kako onda, jel vjeruješ da ima pilota? Pa naravno da vjerujem, kaže ovaj. Pa znači, ti vjeruješ u nešto što nisi vidio. I ovaj se sad zapita ateista i kaže, pa stvarno, pa ne vjerujem u to, u Isusa i u kršćanstvo i u to, te stvari. A ja sam ateista, ali vjerujem stvarno u neke druge stvari koje ni sam ne razmišljam, a to je da ima pilot u avionu. Upravo to želim govoriti, malo škakljikavo je, malo škaklje za uši, ali učenici su došli kod Isusa i kažu ovako. U Luka evanđelje 17:5 kaže, apostoli zamoliše gospodina i kažu mu, daj nam više vjere. Znači, Isus sluša što učenici njegovi dolaze k njemu. Vidjeli su što Isus čini, kako radi i onda oni bi isto to možda htjeli. I onda su došli k Isusu i kaže, pa ti imaš tolike vjere. Ti premještaš ovo, ti premještaš planine, ti uzdižeš mrtvace, ti hraniš tolike velike mase ljudi sa par riba i par kruhova. Daj nam te vjere, daj nam te vjere. A onda Isus kaže, a Isus im odvrati, ako zbilja imate vjeru koliko gorušićino zrno, rekli biste ovomu dudu, iščupaj se s korijenom i presadi se u more i poslušao bi vas. Dud, veliko drvo jedno koje ima duboko korijenje.
nije ga lako ni izvaditi sa mašinama, a ne ovako sa riječju, sa vjerom. Ali Isus se u nekim drugim situacijama kaže isto, i ovu planinu bi mogli baciti u more, poslušala bi vas, ako imate vjere kao gorušićino zrno. To je malo zrno koje bude možda jednostavno teško vidljivo svojim očima, ali kad dođe u zemlju i kada umre, onda nosi veliki plod. Što je u stvari ta vjera? Što je Isus mislio sa time? Kako mi možemo dobiti više vjere? Ako odemo u našu bivšu Jugoslaviju, u sve te republike, države, kako se već sve zovu, i onda ćemo pričati sa ljudima, odemo u dio gdje su katolici. Katolici će pričati o vjeri na jedan način. Odemo tamo gdje su muslimani, oni će pričati o vjeri na jedan drugi način. Odemo tamo gdje su ortodoksni kršćani, oni će pričati o vjeri na drugi način. Ali kakva je to vjera koja funkcionira u tebi i u meni? Kada imamo već u sebi Isusa Krista, kada je On naš spasitelj, kada je On naš blagoslivlja nas i daje nam novi život, onda se nešto rađa u nama, a to je taj gorušićino zrno koje radi u nama i onda ono radi i dijeli svoj blagoslov. To gorušićino zrno ja želim govoriti danas. O tome želim govoriti danas. Pavle, ili ko već je napisao poslanicu Hebrejima, on kaže o vjeri ovako. Vjera je jamstvo za ono čemu se nadamo. Dokaz za one stvarnosti kojih ne vidimo. Zamislite si da gledate ovo sada i vidite kako Isus kaže svojim apostolima isto. Vjera je jamstvo za ono čemu se nadamo. Šta je u stvari jamstvo? Kako možemo imati jamstvo? To je kao da nešto vidiš, a ne vidiš. Imaš jamstvo, znaš da je se to desilo, a ne možeš to opipati, ne možeš kazati, ne možeš pokazati, a znaš. Dokaz, pazite, ne samo da je to jamstvo, nego to je i dokaz za one stvarnosti kojih ne vidimo. Mi se nadamo da je to pravo i dokaz onome čemu, onih stvari kojih ne vidimo. Pa ja razumijem da vjerujemo u neke stvari koje se vidljive. Ali Isus kaže, vjera je nešto što se dešava u tebi i u meni. Dokaz, jamstvo onoga čemu se nadamo. Koliko od nas vjeruje i moli se za neke stvari? Molite se za jednu stvar, molite se za drugu stvar. I onda u sebi se počnemo nadati da to što se molimo, da će Gospodin potvrditi. Zar ne? I onda to jamstvo koje je u nama odjednom postaje sve više, veće i veće i veće. Onda počnemo moliti i dalje i zazivati Gospodina i moliti se za tu potrebu, moliti se za bilo šta o čemu već molimo. I onda to jamstvo postaje sve snažnije i snažnije i mi se nadamo i nadamo i odjednom kada to zrno, gorušićino zrno, uđe u naše srce i kada umre i kada počnemo se nadati i kada počnemo govoriti, to gorušićino zrno postaje sve jače i veće i snažnije. I onda u nama dolazi jedan dokaz za onim stvarnostima kojih ne vidimo. Ja bih želio govoriti o par ljudi koje ćemo vidjeti ovdje, kako u stvari naše gorušićino zrno može rasti i što trebamo učiniti da bi Gospodin u nama stavio to zrno, da bi mi sami počeli zalijevati to zrno s našom vjerom, s našim molitvama, ali moramo učiniti neke stvari koje Gospodin stavlja pred nas i govori nam to trebaš učiniti i onda ću te ja blagosloviti. To vrijedi za bilo koje kršćane, to vrijedi za bilo koje čovjeka. Boga ne zanima jer si katolik, ortodoksi, musliman, ako imaš Isusa Krista kao svoga spasitelja. Ako prihvatiš Isusa, onda to vrijedi za tebe, dragi brate, za tebe, draga sestro, za tebe, dragi prijatelju, ako i danas ne znaš još kako i na koji način. Isus ti kaže, vjerom ćeš postići ono čemu se nadaš. Ako se nadaš da postoji Bog, da postoji pakao i nebo,
onda Gospodin otvara tvoj vidik i stavlja u tebe nešto što nitko ti ne može kazati, pa to nije tako. Zašto ti kaže? Zašto to kažem? Zato što Božja riječ kaže, onda taj nada i taj dokaz je u tebi. I ono klice izlaze van i onda izlazi iz tebe i ti blagoslivljaš dalje. Idemo u 11. četvrti redak. Vjerom Abel prinese Bogu bolju žrtvu nego Kain. Po njoj primi svjedočanstvo da je pravedan kad Bog zbog njegovih darova dade svjedočanstvo. Po vjeri on, premda mrtav, još govori. Kada razmišljamo o tome što je u stvari Bog rekao Kainu i Abelu, rekao je da morate jednom godišnje donositi i žrtvovati nešto najbolje što imate. I kaže, ali on je to već rekao i pokazao im da bez prelijevanja krvi ne može se ni jedna žrtva, Bogu nije ugodna. I onda je rekao, morate prinijeti svoje najbolje stvari. Morate prinijeti nešto što krv izlazi van. Jer jednostavno kad Adam i Eva sagriješili, prvo što je Bog napravio, a to je da je uzeo jedno janje ili bilo šta i ubio ga i onda je uzeo tu kožu i zamotao ih je da bi se oni da ne budu goli kao što im se oči su se otvorile. Bog je već tada pokazao, ako se ne prolije krv životinje, ja ne mogu prihvatiti nijednu žrtvu. I onda je to rekao sigurno i Adamu, i Adam je rekao svojim sinovima. I kada je Bog rekao da sad je vrijeme za prinošenje žrtve, Abel je nosio možda jedno malo svoje janje koje je jako volio. To janje je bilo možda tako lijepo i ugodno njemu, najbolji prijatelj. I onda on je htio jedno drugo janje uzeti za tu žrtvu. A onda mu Gospod kaže, ja to sad karikiram, onda mu Gospod kaže, Abele, ajde uzmi to svoje janje koje najviše voliš. To janje koje spava s tobom, kojeg ti hraniš i koje tebe tako lijepo gleda. To janje ja hoću da mi daš. Ali on je rekao, Bože, molim te, pa imam drugih, jako puno drugih janjadi. Imam toliko puno stvari koje ti mogu dati i daću ti najbolje. Ali nemoj mi ovo malo, ovo mi je najljepše, najbolje. I onda naše misli idu k ocu našemu, koji je imao najbolje što od najboljega, Isusa Krista. I Isus Krist je bio u svemu tome vjeran. Isus je rekao svome ocu, ali znaj, oče, ja želim da dođem na ovu zemlju. Ja želim da stvarno predam svoj život i da dam svoj život za otkupljenje svih grijeha. I upravo to, Gospodin koji je imao nešto najbolje, svoga sina, on nije htio da kaže, e, baš me briga za cijelo čovječanstvo, ti si moj najbolji, ti si nešto najbolje što ja imam. Isus je rekao, ja hoću doći. I otac je rekao, možeš ići jer vidim da hoćeš blagosloviti i otkupiti cijelo čovječanstvo nazad k meni. Dragi brate i sestro, dragi prijatelju, vjera je nešto što ne možeš samo ovako dobiti. Vjera je hodanje sa Bogom. Vjera je slušanje Božje riječi i vjera je žrtvovanje. Žrtva je prva stvar koju ja želim govoriti tebi i meni danas. Prvo meni, onda tebi. Što ja mogu žrtvovati u svome tijelu, u svome životu, da bi Gospodin mogao na jedan ili na drugi način kazati, vidi, on žrtvuje svoje najbolje. Daje svoje najbolje. I onda, kad on to daje, onda kaže, onda ta vjera, kao Abel, već je mrtav jako puno godina, ta vjera još govori. Kome govori? Govori tebi i meni danas. Ta vjera govori u tvoje i u moje ime, u Abelovo ime za tebe i mene. Ako žrtvujemo naše najbolje, što je najbolje u tvome životu? Što bi ti mogao žrtvovati Bogu u tvome životu? Neko se drže, recimo, hrane. O, pa ne mogu bez ovoga, ne mogu bez onoga. Zamisli da Gospod dođe i kaže, jel bi mogao se odreći toga i toga? Teško je to, ali ne mogu to. Ali Gospodine, ako ti tražiš, ja ću se odreći toga. Samo zbog toga jer hoću ti pokazati da vjerujem u tebe.
Kada sam jednog dana bio sa svojim poslom u Minhenu u Njemačkoj, bilo nas je jako puno i dolazimo iz naše bivše juge, jel da? I tamo je vino i pivo, to u stvari niko ne razmišlja da je to alkohol. Tako sam i ja isto sjedio sam, bio je božićni domljenak, sjedili smo tamo i onda dolazi predjelo sa bijelim vinom, onda dolazi glavno jelo s crvenim vinom i tako. A pokraj mene je sjedila jedna Šveđanka i ja sam njoj polako svjedočio o Kristu. I ona sluša i kaže odjednom, kad smo završili, ja kažem, pa šta ti kažeš sad na ovo sve što sam ti pričao? Ona mene pogleda i kaže, pa Zorane, ja sam mislila da si ti kršćanin. Ja sad razmišljam, pa kako, na koji način misliš? Pa cijelo večer ti pričamo o Isusu. A ona kaže, možeš ti meni pričati koliko ti hoćeš, ali vidim ja da ti piješ vino. Znate, drago, braćo i sestre, mene je to udarilo, ne u glavu, mene je udarila ta riječ kao nož u srce mi se zabila. Ja sam razmišljao, mislim si, Bože, kasnije, bio sam tako jadan u stvari. Ta žena je slušala mene sat i pol i na kraju ništa nije moglo doći u njeno srce. Samo zbog toga što sam ja malo popio. Nije to bilo puno vina. Znate kako je to u restoranima. Dobijete malo vina samo da se kaže da nešto popiješ. Ali njoj je to bila jedna prepreka. Svemu ono što sam ja govorio, njoj je bila prepreka to vino. 28.12.2009. godine došao sam na svoje brdo gdje se molim, gdje zazivam Gospodnje ime i onda sam rekao, Bože, ako, hajdemo se dogovoriti ovako, od danas pa 6 mjeseci ja ću prestati pit svaku vrstu vina, piva, bilo čega. Neću pipniti alkohol i samo zbog to meni govori. Ja sad ne govorim to da svi moraju raditi. Ja vjerujem da mi razumijete i da shvaćate ono što je meni govorio Isus. A to je da pokažem, ja sam mu rekao, Bože, pokaži mi da li ima neke razlike između toga što ja malo nekad popijem vino kada roštiljam u vani ili kad popijem neko pivo. Da li ima neke razlike u mome služenju tebi sada kad to pijem ili nakon 6 mjeseci kada neću ništa popiti. To sam ja rekao Bogu u vjeri i rekao sam mu, Bože, sada stavljam to pred tebe, od danas neću pipniti ništa. 9. siječanj, 9.1. prva stvar se desila. 10.13. Krajem prvog mjeseca desilo mi se nevjerovatnih stvari. Bog me upotrebljavao za svjedočenje. Propovjedao sam na par mjesta gdje prije nisam propovjedao. Molio sam za bolesne gdje je Bog ozdravio bolesne. Na poslu se molim za bolesne, Bog ozdravi njihove oči. I onda kad sam došao do 3. mjeseca, znači januar, februar, mart ili ožujak, odjednom sam shvatio, Bože, za mene i za moju službu ima nešto puno, puno, puno vrijednije od toga pijenja vina. I onda sam rekao, ne vrijedi, neću uopće razmišljati više do 6 mjeseci. Meni je dovoljno i ova 3 mjeseca. I od onda, dragi braćo i sestro, opet stavljam to. Ne govorim to da svi moraju raditi. Moramo to dozvoliti Gospodinu da nam otvori srce, naše oči, da bi razumjeli, jer svako ima od nas poseban put u Kraljevstvu Nebeskom. Svako ima nešto što radi za Gospodina. Ovo što je meni Bog pokazao je za mene. Ja ne znam kako ti i na koji način ti razmišljaš i što bi ti mogao dati Gospodinu, ali ja sam mu dao taj alkohol. Rekao sam mu, neću više pit vina, neću više pit piva. I onda nakon par mjeseci dođe ti kušnje, dođe ljeto, počelo je ljeto biti, onda roštiljanje, pa volim ribu na roštilj staviti. I onda svi drugi piju malo crvenog vina. Onda sam rekao, pa ja neću. I bilo mi je malo teško u početku, ali dao sam Bogu svoje nadanje, dao sam mu svoju volju, dao sam mu ono što sam volio popiti. Ali znam da od toga dana moj život, moje hodanje sa Bogom je toliko uznapredovalo. Ja sam znao da to malo što sam ja dao Bogu, da će Bog na puno veći način blagosloviti mene, moju obitelj, moju djecu. Tako da, kao što je Abel dao svoje najbolje i stavio je na taj žar, na oltar i dao je Bogu nešto najbolje. Kaže da je Bog milostivo pogledao na Abelovu žrtvu, ali nije na Kajinovu. Zašto? Kajin je dao možda svoje
svoje krumpire, svoju salatu, svoj luk. Možda bilo malo i trulo, možda ovo ili ono. Ali nije poanta u tome šta ili kako. Poanta u tome je da mora se krv proliti. Mora se nešto desiti. Ja nisam dao sam sebe, nisam se rezao, nisam puštao krv na tome. Ne živimo više u starom zavjetu. Hvala Bogu da ne moramo više prinositi žrtve i davati sebe same ili rezati se. U našim srcima, naše srce treba biti u stvari jedan oltar gdje tu prenosimo svoj dar i svoje nadanja, svoje vjerovanja. Kada sam shvatio da žrtva daje meni i sa mojom žrtvom stvara se novi hod, kao nova vizija za mene za hodanje sa Bogom. Kada sam to shvatio, onda sam vidio, pa onda to vjerujem i ja. Ja sam taj Abel koji sam napravio nešto za Gospoda i vidim da kada sam napravio to, Bog počeo je djelovati na moj život na puno bolji način, na puno uzvišeniji način. Počeo sam ga slušati drugačije. Počeo sam slušati njegov glas i on mi se objavljivao. Nemam sad vremena o tome pričati jer otiću sa teme. Želim govoriti o vjeri danas. Vjera je to žrtvovanje, nešto najbolje što imamo. Onda druga stvar. To je prva ako hoćemo vjerovati i ako hoćemo da nam vjera raste. Žrtvovati nešto najbolje što imamo i dati Gospodinu. Druga stvar, vjerom je Henok prenesen u petom retku. Vjerom je Henok prenesen tako da nije vidio smrti i više se ne nađe jer ga Bog bijaše prenio. Prije naime nego što bijaše prenesen, primi svjedočanstvo da je ugodio Bogu. Zamislite si taj događaj. Henok je bio 365 godina kad ga je Bog uzeo sebi. I zamislite si, za to vrijeme je Adam još uvijek živio. I Adam je rekao sada svima svojima da ja sam sagriješio, mi i Eva smo napravili to i to, sad smo bili izbačeni iz Edenskog vrta i sad moramo se mučiti ovdje, živjeti i godine idu i onda odjednom Henok nestane, svaki dan ga nema i kada dođe nazad Henok kaže: o, patrijarh Adam, znaš s kim sam bio danas? Pa s kim? Pa hodio sam sa Isusom Kristom, šetao sam zajedno s njim. Ma to je nemoguće, kaže Adam. Nemoguće, samo sam ja mogao hodati sa Isusom u Edenskom vrtu. Ali Henok kaže, ali ne, ma ne možeš ti vjerovati, Adame, ali ja sam svaki dan šetam se sa Isusom, razgovaramo, govorimo, on meni daje tajne, ja zapisujem neke stvari. Upravo to što sam sada rekao, postoji čak i Henokova knjiga koju je zapisao. Ako si nađete negdje na internetu, čitajte ju, fantastična, ja sam ju pročitao. Henok je dobio tolike informacije u ono doba kada nitko nije znao kako je, da je zemlja okrugla, da je, zašto je dan duži, zašto je noć kraća. Sve je to Henok napisao. Zašto? Zato što mu je Isus Krist govorio svaki dan i davao mu je poruke i davao mu je objašnjenja. Adam kaže, ma nemoguće, Henok, to je nemoguće. Bog nas isterao iz Edenskog vrta, on nam se sad više ne objavljuje. Ali on kaže, ali ja hodam sa Isusom svaki dan. Vjera u tvome i mome životu je ako hodimo sa Isusom Kristom. Znate, ako imate svaki dan taj tu žar i volju i znate da hodite s Kristom, da je Isus uz vas, da vi pričate s njim, komunicirate, da vam on objavljuje svoje tajne i vi njemu kažete svoje tajne, svoje teškoće, svoje probleme, onda on ih rješava dok zajedno hodimo. Isus kaže, ja uvijek hoću s tobom ići. I ako treba, ići ću do kraja jer te volim. Jer želim da ti budeš, da znaš da sam uz tebe, da te podupirem. I kad hodiš zajedno s Isusom, onda, draga braćo i sestre, tko tebi može reći da Bog ne može učiniti nešto? Zar ne? Tko ti može reći ako Isus stoji uz tebe i ti znaš da ti hodiš s njim? I onda dođeš kod nekoga i kažeš, ja se molim za ovu i ovu stvar. I onda čuješ sa druge strane, pa to je nemoguće. To je nemoguće, ne možeš to nikad učiniti. Ali ti znaš,
pa ne mogu vjerovati šta mi ti pričaš. Ali ja hodam sa Isusom, ja sam s njim zajedno. Ja znam da on meni kaže upravo to, da je to moguće zajedno sa njim. I onda ta nevjera koja dolazi sa jedne strane, dolazi sa Isusove strane i kaže sve je moguće zato što ideš sa mnom. I znate što se desilo? Jedan dan hodili su Henok i Isus i kaže Isus Henoku: Henok, ja sam sad vidio sve te stvari koje ti imaš ovdje i gdje ti živiš i to sve. Jel bi ti htio vidjeti gdje ja živim? Pa Henok kaže: pa naravno Bože, hoću vidjeti gdje ti živiš. Ja opet karikiram. Kaže Božja riječ da je samo bio prenesen i da smrti nije vidio. Bog mu je rekao: ajde, ideš sa mnom gore gdje ja živim pa ću ti pokazati. I kada je otišao gore, nikad se više nije vratio. Isus kaže: jednog dana kad ja dođem nazad i ti i ja bit ćemo tamo gdje je on i nikad se više nećemo vratiti na ovo sada. Jer znamo da hodimo s Kristom, ali to je ta nada, to je to jamstvo onoga čemu se nadamo. Naši prijatelji, naši neprijatelji, bilo tko od naše rodbine, od naših susjeda, od naših kolega na poslu, od naših neprijatelja, govorit će nam: pa ti si lud, pa ti nisi normalan. Vjeruješ u nešto što je glupost. Gdje ćeš ti odletjeti, gdje ćeš ti biti? Nikad to se nije desilo. Ali mi imamo jedno jamstvo da Isus Krist koji nam kaže ovdje, on isto govori kroz riječ svoju i kaže: jednoga dana doći ću nazad. Jednoga dana uzet ću vas sve k sebi. Ali ne sve. Samo one koji prihvate Isusa Krista kao svog spasitelja, koji hode s njim i koji žrtvuju nešto najbolje što imamo. Vjera dolazi žrtvovanjem najboljega što imamo. Vjera dolazi hodanjem sa Isusom. Ali vjera dolazi i još na jedan drugi, treći način. U 7. retku kaže: vjerom Noa, obaviješten od Boga o još neviđenim stvarima, s pobožnim poštovanjem sagradi lađu da spasi svoju obitelj. Vjerom osudi svijet i postade baštenikom pravednosti koja pripada vjeri. Vjera dolazi vršenjem Božje volje i radom. Ne možemo, neki ljudi meni kažu: e, sad sam se spasio, Isus je Krist ušao u moj život, sad mogu sjediti i razmišljati, samo čekati kad će Isus doći da idem u njegovu slavu. Ali nije to tako jednostavno. Bog nam kaže kada prihvatimo Isusa Krista, onda smo spašeni ne pod našim zaslugama, ne po našim djelima, nego po vjeri u Isusa Krista. Zar ne? I onda kaže Božja riječ: ali onda tek počinje naš hod sa Isusom i sve ono što radimo zajedno s njim, kada slušamo njegov glas, kada u vjeri žrtvujemo, onda vršimo djela koja nam on govori. Ako nam on kaže da sagradimo barku u sred pustinje i kaže nam napravi tako veliku barku, kao što je Noj rekao. Zamislite si ovaj događaj. Biblija kaže do Noje i kada je kiša počela padati, prije toga nije uopće padala kiša, nego je Bog na taj način mokrio zemlju ili vlažio zemlju da je rosa dolazila i rosa je u stvari vlažila cijele trave i sve te žitarice i sve to. Znači, kiša nije nikada padala, nego je rosa bila dolazila svako jutro i navodnjavala tu zemlju. I sad odjednom dođe Gospod Noj i kaže: velika je zloća na ovoj zemlji. Ti si jedini pravednik. Ni tvoja žena, ni tvoja djeca, ni tvoje snahe, niko nije pravedan. Samo si ti pravedan. I ja od tebe hoću napraviti novo potomstvo. I od tvoje familije. Ali spasit ću tvoju familiju zbog tebe, Noa. Ali moraš napraviti jednu stvar. Moraš sagraditi jednu veliku barku. Opravo ovdje u ovoj pustinji sagradi veliku barku gdje će puno životinja ući unutra, jer onda kad budeš gotov, ja ću pustiti da padne kiša. Nešto što se priječi zdravoj pameti, jel tako? Nikad kiša nije padala. Zamislite da nikad niste vidjeli kišu. I odjednom sada dođe jedan čovjek i kaže: počet će i pada kiša. A mi u stvari uopće ni ne znamo što je to kiša. A počet će nešto padati sa neba, voda će početi padati. I onda ja moram sagraditi ovu barku.
mnogi ljudi će i kao što su Novu isto ismijavali reći, pa ti nisi normalan Noa. Pa tko gradi ovu barku u pustinji? I ne samo to, nego 100 godina je gradio. 100 godina je gradio tu barku i govorio je svaki dan, ljudi, ja još malo sam gotov. Molim vas, dođite unutra, pomozite mi da što prije sagradimo, počet će kiša padati i svi ćete poumirati. I smijavali su mu se. I onda Bog kaže, ok, Noa, gotov si sa barkom, životinje su došle, stavi ih unutra u barku. I onda zamislite još jedan detalj. Ako čitate u Starom zavjetu, onda kaže Bog, kad su svi već ušli unutra, onda je Mojsije još čekao 7 dana u barci. Sve je bilo unutra, životinje su unutra, sve je bilo pripravljeno. I onda Noa izlazi na veliku palubu i viče svima, imate još vremena, još nije kiša počela, dođite unutra u barku. Uđite unutra, spasite se, ima mjesta iza vas. A oni samo prolaze i misle, ti nisi normalan. 1 dan, 2, 3, 5, 7. dan, još zadnji dan taj Noa izlazi van i priča im. Zamislite si u tih 7 dana šta se dešavalo u glavi Noivnoj. Možemo mi pričati puno o vjeri, ali nekad kušnje dolaze u naš život, zar ne? Mi vjerujemo, mi znamo da je Bog nam govorio i onda Bog nas kuša i dalje nas kuša. Zamislite si sve životinje u barci, 1 dan prođe, ništa, nema kiše, nema kiše. 5, 6, 7 dan, nema kiše. Ja ne znam šta se u Noevoj glavi dešavalo, ali znam da bi ja možda počeo sumnjati. Da li sam ja u stvari čuo Božji glas? Da li sam ja ovo? Da li sam napravio kako mi je Bog rekao? Ali onda mogu možda stati nazad i kazati, pa ali Bože vidi, sve ovo što sam napravio, napravio sam zato što si mi ti rekao, životinje su unutra, pa ne bi valjda dozvolio da sad sve te životinje umru unutra i da se poguše u tome ako nije stvarno to tvoja volja da će početi kiša padati. I onda Božja riječ kaže, a 8. dan Božja ruka zatvara ovu velika vrata i odjednom počne kiša padati. Zamislite si taj šok. Zamislite tih ljudi koji su odjednom vidjeli, o, šta se dešava? Nešto nevjerovatno. Stvarno je taj Noa imao pravo. Toliko nam je godina pričao o tome, o toj kiši. Odjednom počelo je padati kiša. Ali sada više nije bilo mogućnosti od ulaženja u barku jer je Bog zatvorio vrata. Kada ti i ja hodimo danas ovim svijetom i govorimo, propovjedamo i kažemo jedan dan Isus će doći nazad po svoje, kao što smo rekli, mi nismo stvoreni da živimo na ovoj zemlji cijelu vječnost. Mi smo stvoreni da živimo sa Isusom cijelu vječnost na novoj zemlji i novom nebu koji On stvara za nas. I mi danas propovjedamo i ja danas govorim tebi. Isus je obećao da će doći On nazad po tebe i po mene ako prihvatiš njega kao svog spasitelja. On će te uzet će k sebi i onda će zatvoriti vrata za sve one koji kasnije budu kucali. O, primi nas, Gospodine. On će reći, kasno je. Imali ste vrijeme dok ste bili na ovoj zemlji, dok ste slušali ovaj program, dok ste čitali jednu knjigu, drugu knjigu, dok ste čitali Bibliju, moje sluge su vam govorile, prihvatite Isusa Krista, jer doći će jedan dan kada nitko više neće moći biti spašen. To što kaže ovdje, vjerom osudi svijet i postade baštinikom pravednosti koji pripada vjeri. Njegova vjera je osudila onaj svijet tadašnjim. Kroz njegovu vjeru Bog je učinio veliko čudo. Kroz tebe i mene danas Bog želi činiti velika čudesa. Ali moramo, kao što učenici kažu, Bože, Isuse, daj nam više vjere. Isus se možda nasmijao prema njima i rekao, ali djeco moja, moji prijatelji, moja braćo, moji učenici, vjera se ne dolazi samo ovako. Vjera dolazi kada ti žrtvuješ svoje najbolje.
kada hodiš sa svojim gospodinom, kada daješ nešto najbolje što imaš i kada radiš za gospodina, onda tvoja vjera raste jer ti znaš da ovo funkcionira, ovo funkcionira, ovo funkcionira u tvome životu i znaš da ta vjera ne dolazi sama od sebe, nego našim hodanjem, našim žrtvovanjem, našim vršenjem djela. Vjera postaje sve jača i jača. I kada idemo bilo gdje putujemo i gdje govorimo o evanđelju, najboljoj vijesti, ovo je najbolja i najljepša vijest koja postoji, radosna vijest o evanđelju Isusa Krista. Kada to govorimo ljudima, onda ljudi ili će prihvatiti ili ne. A kaže Rimljanima da vjera dolazi slušanjem i ne bilo čega. Vjera dolazi slušanjem Božje riječi. Ako ja preko kamere i preko sada, kada vi slušate, oni koji ne vjeruju u Isusa Krista, ako ne vjerujete, vaše uči će slušati što ja govorim, ali neće doći do srca. A upravo je to ono što Božja riječ kaže. Kad slušamo Božju riječ, kada slušamo, naš um se puni, naš mozak se puni, naše srce se puni vjerno, riječi o vjeri o Isusu Kristu. I onda naše srce odjednom otvori se i primi tu vjeru. I onda naša usta kažu, da, ja vjerujem u tebe, Isuse. Ja hoću da ti dođeš u moj život. Ja hoću da ti budeš moj spasitelj. Da budeš onaj koji si rekao da jesi, a to je moj iskupitelj, moj spasitelj, moj kralj, onaj koji će me odvesti k sebi, gdje ću te jednog dana slaviti i proslavljati. Kako je divno blagoslivljati ime Isusa. Kako je divno znati da u svemu što radimo, kako je divno znati da možemo vjerovati kada sve okolnosti oko nas kažu nemoguće je. I zadnje što želim kazati, to je o Abrahamu i Sari. Vjerom se Abraham, u osmom retku, vjerom se Abraham pokori kad je primio poziv da ode u zemlju koju je imao primiti u baštinu. Ode, iako nije znao kamo ide. Vjerom se preseli u obećanu zemlju kao u tuđu zemlju. I nastani se u šatorima skupa sa Izakom i Jakovom, su baštinicima istog obećanja. Jer je očekivao grad s temeljima kojima je Bog graditelj i tvorac. Vjerom i sama Sara, i to unatoč po odmakloj dobi, postade sposobna da začne jer je držala vjernim onoga koji joj je obećao. U to doba kada je rođen Izak, Abraham je bio oko 100 godina, a Sara je bila oko 90 godina. Pa ja sad stvarno ne znam, nisam čuo, ja ne znam da li ste vi čuli, da li je netko od 100 godina muški i od 90 godina od žena zatrudnio i rodio zdravo dijete. Medicinski gledano nemoguće, zato što nakon 40-50 godina je stvari nemoguće više zatrudniti na prirodan način. Utroba žene se mijenja, Bog je napravio jedno vrijeme kada možemo začeti i kada možemo roditi. Kasnije više nije moguće kada žene uđu u tu klimakteriju i kada uđu u te godine velike. Ali znate, sa Bogom ništa nije nemoguće. I upravo to moramo i sami vjerovati da se desilo. Jer ne znamo, nismo bili tamo, nismo vidjeli Saru, nismo vidjeli Abrahama. Ali pošto vjerujemo sa našim hodanjem s Kristom, onda znamo da Božja riječ nikada ne laže. I da Bog kaže, ja ću tebi napraviti, daću ti baštinika, daću ti sina. 27 godina prije je Abraham sreo Boga. Kada mu je pao pred lice i kada mu je Bog rekao, od tebe ću napraviti velikog oca mnogim narodima. Do onda doba, još onda je Sara već bila, znači 37, oko 50 godina možda. To je bilo možda još ono zadnje kad se može začeti prirodnim putem. Ali Bog onda čeka te godine. Kada ljudski mozak prestane razmišljati, kada kaže sve je gotovo. Ja si razmišljam Abrahama, sjedi tamo pred svojim šatorom i razmišlja, Bože, pa obećao si mi dati jednog
nasljednika. Obećao si mi dati sina koji će izaći iz Sare, koji će biti moje krvi, moje tijelo. Ali Bog kaže, slušaj, ako mi vjeruješ, ja ću to učiniti. Kako je s tobom i sa mnom danas? Mi želimo, mi molimo za neke stvari. I mi bi željeli da se to desi u jednom vrlo kratkom razdoblju. Naročito mi muški. Mi bi željeli, molimo se za nešto i sutra mislimo, sutra će se to desiti zato što sam danas molio, puno vjere sam molio, sutra će se to desiti. I onda se ne desi sutra, ni za tjedan dana, ni za mjesec dana, možda ni za 2-3 godine. Kakvo je naše stanje? Da li i dalje vjerujemo da Bog što je rekao da će On to izvršiti ili počinjemo sumnjati? Abraham nikad nije posumnjao, on je znao da iako sam star, iako je sve umrlo u meni, iako moja žena je 90 godina, ali Bože, ti što si rekao, da jednog prije, davno si mi rekao da izađem iz tog mjesta Ur gdje sam živio cijeli svoj život i da odem u jednu zemlju koju si ti rekao da ćeš mi dati. Ja sam poslušao tebe, otišao sam tamo, ti si mi dao obećanje za sina, dobit ću tog sina. I to su godine i godine koje prolaze. Ali znate, Gospodin kad nešto kaže, On se toga drži. On nije lažov i On kad kaže jednu stvar, onda On to obeća. Kada obeća, On to izvrši. Što u tvome životu se dešava upravo sada, ja ne znam. Ali znam da Gospodin govori tebi i meni. Upravo danas. Ako mi vjeruješ, ja želim s tobom učiniti velike stvari. Želim te upotrijebiti za moje kraljevstvo. Želim te uzdići na jedan novi, veći, savršeniji nivo gdje ćeš čuti moj glas, gdje ćeš hoditi sa vjerom, ne s ovim očima gledati, nego sa duhovnim očima. Ne s ovim ušima samo slušati, već sa duhovnim ušima slušati što Gospodin ima za tebe i mene. Kaže da kasnije kada u vjeri, kada su izašli van vjerom, vjerom je Abraham i kad je dobio sina u 17. retku i kad je bio stavljen na kušnju i prinio Izaka svog prvorođenca, prinosio je, bio je onaj koji je primio obećanje u kojem bijaš upravljena riječ. Po Izaku ćeš imati potomstvo. Mislio je da Bog može i mrtvace uskrsivati. Zato ga dobi sa slikovitim značenjem. I na kraju, kada Bog odgovori na molitvu, prođe par godina, on je još više stariji, sad je već 115, 118 godina možda Abraham. I onda Isus mu kaže, a Abrahame, sad hoću testirati ponovo tvoju vjeru. Sad hoću vidjeti da li me vjeruješ istom tim žarom. Sad kad vidiš svoga sina Izaka, kada je već 12, 13, 15, 17 godina, ne znam koliko je bio stari, i onda mu kaže Isus, ja sad hoću da uzmeš tog svog sina i da odeš s njim na jedno brdo Morija i tamo podigneš oltar i onda staviš drva na oltar i onda uzmeš njega, zaveži ga i žrtvuj mi njega jer hoću da vidim da li ćeš ga žrtvovati. Kaže da Abraham je vjerovao Boga. Abraham je vjerovao Bogu i rekao je sigurno u sebi, ja vjerujem. Ako sam u toj dobi dobio Izaka, onda znam i ako ga zakoljem kao što zakoljem ovcu ili janje, Bog će uskrisiti mrtvaca. Njega, Izaka, će mi dati nazad. Ali ja što moram učiniti, a to je da slušam Boga i da mogu izvršiti njegovu zapovjed. Zato je on bio sav spreman. Uzeo je nož, poveo je Izaka sa sobom. Stavili su drva na magarca. Išli su gore u brdo. I onda kaže Izak, ali oče, vidim da idemo prinijeti žrtvu. Ali gdje je janje? Gdje je ovca, gdje je ovan, gdje šta ćemo žrtvovati? A Abraham kaže, ne boj se moj sine, Bog će se već pobrinuti. I kada su došli tamo, kaže Abraham ga uzme sveže i stavi na taj oltar. Zamislite si taj osjećaj. 117 godina si možda, jedva si dobio od svog sina i onda Bog traži to nazad.
upravo ono što smo rekli u početku, da li smo spremni žrtvovati naše najbolje? Da li si spreman, brate i sestro, da li si spreman, prijatelju dragi, žrtvovati ono što najviše voliš? Da li si spreman kazati da, zbog tebe, gospodine Isuse, zbog tebe volim tebe i zbog tebe hoću žrtvovati svoje najbolje? Kada je Abraham stavio Izaka, kaže, podigao je nož i htio je stvarno zabiti nož u njega. I kaže, u tome trenutku dođe glas sa neba i kaže, Abrahame, stani! Možete si misliti kako se uplašio. Nemoj dirati dijete, jer sada vidim da se Boga bojiš i da slušaš i da želiš učiniti sve što ti kažem. I zbog toga, ne sada ga je testirao na još jedan veći način, ali rekao je, zbog toga sad vidim da mi stvarno vjeruješ. Krist Isus u našim životima, On će nas voditi kroz sve poteškoće, kroz sve probleme, ali On testira tvoju i moju vjeru svakodnevno. Ne vjeruješ mi? Samo mu dozvoli i slušaj njegov glas. On će te voditi kroz mnoge stvari, ali će testirati vjeru. Jer bez vjere, kaže ovako, vratim se sada nazad na šesti redak, a bez vjere je nemoguće ugoditi Bogu. Jer onaj koji želi pristupiti Bogu mora vjerovati da postoji Bog i da nagrađuje one koji ga traže. Kada to sad čitamo, čitamo kako je s vjerom Abel napravio ovo, sa vjerom je Henok napravio ovo, sa vjerom je Noa napravio ovo, sa Abraham je s vjerom napravio ovo. I ako čitamo dalje, onda piše o Josipu, piše o Mojsiju, piše o Egiptu, piše o Izraelcima, piše o cijela 11. poglavlje, piše što se može činiti sa vjerom i šta su ljudi radili s vjerom. I onda šesti redak između toga svega kaže, ali bez vjere je nemoguće ugoditi Bogu. I svi oni koji žele pristupiti Bogu, moraju vjerovati da postoji Bog i da nagrađuje one koji ga traže. Upravo sa ovim ja želim privesti kraju ovaj program. Govoriti o vjeri nešto je sasvim apstraktno za ljude koji ne vjeruju. Ali kaže Božja riječ, bez vjere je nemoguće ugoditi Bogu. Tako ako ti, draga braćo i sestre, ako ti znaš da Isus živi u tebi i počneš govoriti svojim ustima, Bog ne može ovo, to je nemoguće, ovo je nemoguće, ja ne mogu dobiti ovaj posao, ja ne mogu ovo dobiti, ja ne mogu ovo dobiti. Onda kaže Božja riječ, nemoguće je ugoditi Bogu. Jer svi oni koji vjeruju da Bog može i koji mu hoće ugoditi, moraju doći k Bogu i kazati da, Bože, ti postojiš, i moraju znati da On nagrađuje one koji vjeruju. Bog će te nagraditi ako mu daš svoje najbolje. Ako žrtvuješ ono najbolje što imaš, Bog će te nagraditi jer vjeruješ. Ako stvarno radiš, hodaš sa Bogom, kao što je Henok hodao, ako stvarno vjeruješ u njega, ako govoriš s njim, ako si s njim cijelo vrijeme, Bog će te nagraditi jer hodiš s njim. Pokazat će ti stvari kao što je Henoku pokazao, otvorio mu je nebeska vrata i on je ušao zajedno sa njim. Ako si takav radnik kao što je Noa, koji je 100 godina radio za nešto nevjerovatno glupo u ljudskim ljudskim razmišljanjima, ali Gospodin kaže, ako si radnik, ako radiš za mene, onda znaj da tvoja vjera će i dalje rasti, da ćeš vidjeti nešto što nikada nisi mogao ni zamisliti. No, a odjednom kada je vidio počela kiša padati, mislite u tom trenutku da mu nije bilo drago s jedne strane, a opet žao s druge strane, zato što znao je da će svi ovi poginuti. A drago mu je bilo što je stvarno kazao i svojim ženi i svojim djeci, vidite, ono što sam ja čuo od Boga, radi i vidjet ćeš. To se upravo sada dešava. Ja ne znam šta, ne piše u Božoj riječi kako. Možda mu je i žena rekla, pa ti nisi normalan. Možda su mu i djeca rekli, ti nisi normalan, tata.
Ali radili su i dalje oni zato što je patrijarh Noa rekao morate raditi, djeco, pomozite mi. I onda su radili. 100 godina radiš, a nemaš blage veze šta radiš. Koliko godina smo ti i ja spremni raditi za Krista, a da ne vidimo rezultata? A znamo u sebi, u našem duhu, da će rezultat doći, pošto vjera naša raste. Ali mi radimo, mi radimo, mi se trudimo, svjedočimo, govorimo, dižemo crkve, propovjedamo, pomažemo misionarima, daješ svoje novce, žrtvuješ nešto što nitko drugi ne žrtvuje, ali Bog traži od tebe jednu novu žrtvu, jedan novi hod, jedan novi rad. I onda jednoga dana sjedneš u svoju fotelju i čitaš riječ. I onda ti riječ dolazi, o, kako je divno biti s tobom, Kriste. Njegove riječi stvarno postaju toliko slatke u našim životima. I onda ta vjera kroz naš rad, kroz naše žrtvovanje, kroz naše hodanje s Bogom raste. I onda mi nismo kao ovi učenici koji su rekli daj nam više vjere. Bog neće doći i samo kazati evo ti 50% vjere, evo ti 30%, evo ti 80%, a tebi dajem 100%. Ne, vjera dolazi kroz naše žrtvovanje, kroz naše hodanje i kroz naš rad za Isusa Krista. Ja se nadam da je ovih kratkih 55 minuta govorilo nešto o tvome životu. Ja vjerujem i nadam se da će Gospodin upravo sada dotaknuti tvoje srce. Da ćeš početi razmišljati na jedan drugi način. Da ćeš govoriti i kazati Bogu, Bože, tako mi je dobro sjela ova riječ. Toliko sam možda sumnjao da to što radim, da to neće nikad vidjeti rezultata. Žrtvujem se, dajem, radim, a ne vidim. Zamislite si 100 godina raditi za nešto i onda kasnije i vidjeti rezultat. Gospodin Isus Krist će doći uskoro. On je rekao to u svojoj riječi i on će izvršiti to. Mi ćemo ga vidjeti. Ako živimo na ovoj zemlji, podićemo svoje oči i vidjet ćemo ga kako dolazi u oblacima. Kao što je otišao jednog dana u nebo, tako će se desiti da će se vratiti nazad. Ti i ja ćemo ga vidjeti, u trenutku ćemo se preobraziti i bit ćemo s njim u cijeloj vječnosti. Jer Isus Krist je rekao, ja ću vas sve povesti tamo gdje vam pripremam mjesto. Gdje vam dajem nešto najbolje. Kao što Henok je otišao sa Isusom Kristom, tako ćemo i mi jednoga dana. Ima jedna pjesma koja kaže, poletjet ću, o Bože, poletjet ću. Za mnoge ljude je to nevjerovatno. Ne, gdje ćeš ti letit, kako ćeš letit. Ali mi vjerujemo da ćemo se preobraziti. Prvo mrtvi koji su uskrsnuli, i to ću drugi puta jednom govoriti, gdje idu mrtvi koji umru u Kristu, a mi koji vjerujemo i koji smo živi kad Isus dođe. Ja vjerujem da moja generacija i mlađi od nas, a možda i vi malo stariji, još možemo ćemo možda dočekati Isusa Krista kad dođe nazad. Jer znam da je on obećao i da ono što on obeća uvijek izvrši. Hvala vam puno što ste bili zajedno s nama. Televizija švedska Vihun Sverige je jedna televizija koja je kršćanske programe pravi. I upravo sada ovaj program što mi imamo na našem jeziku je jedan test koji mi radimo za ovu televiziju da bi vidjeli koliko od naših ljudi sluša i gleda. Tako, ako želite nam pomoći, dijelite ovaj programe preko Facebooka, preko YouTube-a, na bilo koji način dijelite da ljudi i dalje gledaju, jer onda gledanost tih programa će odlučiti da li ćemo i dalje nastaviti, jer i u našoj tu Švedskoj gdje živimo ima jako puno ljudi naših koji će biti sa mnom u ovom studiju, koji će govoriti o Kraljevstvu nebeskom, koji će uzvizati ime Isusa Krista na švedskom, na srpskom, na makedonskom, na slovenskom, bilo kojem jeziku koji mi razumijemo. Ali znamo da Isus Krist blagoslivlja sve one koje rade za njega, koje žrtvuju i koje hodaju s njim. Hvala vam što ste bili zajedno sa mnom. Bog neka vas blagoslovi. Isus Krist neka vas sve blagoslovi. Da Duh Sveti može voditi tebe i mene kroz ovaj život. Hvala vam, blagoslovljeni da ste
od danas pa za svu vječnost zajedno sa Isusom. Doviđenja, Boži blagoslov vam želim. Šalom.